I come in peace. Stay with us and find what will happen next. Danas imamo Game of Lights. Imamo Ari koji nam je industrijski standard kad je u pitanju filmska i videoprodukcija i on je suvereni vladar cijelog tržišta. I imamo mladog plemića, Nanlight Force 500, Kineza koji ima želju da preotme presto velikom Ariju. O kakvoj se rasvjet radi, kakve karakteristike ima i što je najvažnije, kolika mu je snaga. Danas ćemo izmjeriti, evo imam tu svjetlomjer. Upalit ćemo i jednu i drugu, ali evo samo da ukratko prođemo kroz funkcije i mogućnost jednog i drugog svjetla. Ari ima elektronski balast, to je vrlo važno. Prije su postojali magnetni balast, elektronski balast je važan zašto se može snimati u velikom broju frameova, tako da se može raditi slow motion i većina današnje produkcije zahtijeva da raste, ima elektronske balaste, jer onda nema onog flikersanja kod velikog šatera, odnosno kod većeg broja frameova. Znači, evo ovdje je jedna fenomenalno napravljena glava. Ona je iz 94. godine, vjerovali ili ne, još uvijek je potpuno funkcionalna i ispravna i koristi se na setovima za snimanje serija, spotova i filmova. HMI je tehnologija, boja svjetla je Daylight. Evo sad ću vam pokazati da vidite samo kolika je sjelica u pitanju. Znači, ja prvi put kad sam otvorio, stvarno mi je djelovalo impresivno. Na sebi ima i brojač radnih sati. Sjelica se mijenja, znači ako se radi u modu kad je flicker free, ona ima radni vijek maksimalno nekih 200 radnih sati. Ari je proizvođač Arnold N. Richter iz Minhena i on proizvode najbolje kamere, najbolju rasvjetu i generalno svu opremu za filmsku produkciju. I ono, lider su kad je proizvodnja takve vrste opreme u svijetu. Imaju Ari Rental, svi najpoznatiji filmovi koje ste gledali su rađeni sa Ari opremom. Dok, sa druge strane, razvoj tehnologije i razvoj kineske proizvodnje nam donosi jako kompaktno, malo svjetlo, velike snage, tehnologija je chip on board. Sad ću vam pokazati. Znači, evo, pogledajte sad ovu sijalicu u odnosu na ovu iz Arija. Ova sijalica ima 20.000 sati radni vijek, to je gotovo lifetime. U poređenju s Arijem težina je neuporediva, znači sam možete da ponesete dvije ove glave rasvjetnog tijela i dva ova njihova napajanja, dok kod Arija trebate dva čovjeka da ponesu jedan rasvjetno tijelo, a drugi balast. I Forca 500 ima svoje napajanje sa efektima, znači sad je tu zakačeno na nju napajanje na struju, odnosno pretvarač napona, a postoji mogućnost da se zakače i dvije baterije, tako da se može raditi i na lokaciji, što je ogromna prednost. Nedostatak Force 500 u odnosu na Ari je što ima ventilator za hlađenje i kod filmske produkcije i kod aplikacija snimanja tona i setova gdje se mora snimati ton, to predstavlja ogroman nedostatak. Tako da je to mana, a u odnosu na Ari, Forca ima efekte za snimanje filmova, znači ima imitaciju vatre, ima imitaciju TVA, u stvari nema imitaciju vatre, ima imitaciju TVA, pokvarene sijalice, grmljavine, što nam je kod kreativne produkcije veoma, veoma važno. Ono što je najzanimljivije i što sviju interesuje, ova glava je 500 vati snage, a ovaj Ari Compact je 1200. Znači, ja ću sad upaliti i jedan i drugi, pa ćemo izmjeriti sa svjetlomjerom kolika je snaga jednog, a kolika drugog. Evo, prvo palimo Nanlight. 24% snage, okrenut ćemo tamo na pozadnu. Evo, sad smo na 100%. Sad smo na 100% na Nanlightu i evo, izmjerit ćemo svjetlo. Izmjerit ćemo svjetlo na nekih možda pola metra od raste. Znači, evo ga, blenda 13, ISO 100. Znači, evo još jednom, blenda 13, ISO 100. Sad palimo
Ari. Isto ćemo ga okrenuti tamo prema pozadini. Za Ari moramo sačekati malo da da sijalica postigne radnu temperaturu. To će vrlo kratko trajati. Evo možete vidjeti i jedno i drugo svjetlo. Evo ga, znači na nekih pola metra. Blenda 13, ISO 100. Ajde još jednom. Evo ga, blenda 13, ISO 100. Ono što još nisam rekao, evo ja sam tu sad i osjetim, Ari u odnosu na forcu jako, jako grije. Znači evo ja sad ovdje osjetim grijanje na ruci. Evo sad ćemo još jednom premjeriti. Evo ga, sad je pojačalo se malo, znači 14 nam je. Sad nam je blenda 14. Na nekih pola metra odraste. Ajde još jednom premjerimo forcu. Forca je 13. Znači jako, jako mala razlika. Ari je ipak jači za 1F stop, odnosno za jednu blendu. Ali ako poredimo cijenu i ako poredimo težinu i jednostavnost upotrebe, mislim da je Forca sjajno rješenje za mlade kreativce koji imaju potrebu da se razvijaju, dok je Ari više za profesionalne aplikacije, za rentale, mada Forca može isto poslužiti rentalima koji imaju potrebu za nisko budžet, za produkcijama nižeg budžeta. I sami možete donijeti zaključak, evo imate jedno svjetlo, jedno pored drugog. Forca je daleko, daleko jeftinija, lakša za nošenje, ima problem što se čuje, dok je Ari old school, rasvjeta, HMI, evo 14 je i dalje. To je bilo to za ovaj put, nadam se vam se sviđa. I subscribe, i zvončić, i vidimo se.